Htio samo tebe napraviti pravu damu, na ponos tvoje pasmine. Kako si mi ti to vratila? Kako si mi ti to vratila? Bjegom i vucarenjem sa seoškim ucipatinama. Može ti biti stid. Srami se. Ne obraćajmo se, ne obraćajmo se. Ni riječ da nisam čuo. Nitko neće ugroziti karijeru moje carici. Nitko. Nitko neće.